Evo, dragi kolege, mi smo sada na vrlo jasnim i bitnim zadacima koji nam se sredovito približavaju. To su ove finalne pripreme za stalni postav. Evo, danas smo u prilici pozdraviti doktora Horvata, našeg stalnog suradnika. A s obzirom na pripreme Dana grada, Međunarodnog dana muzeja i Nebo nad Vukovarom, Dan grada nam je prva, pa da Zdravko čujemo što se napravilo, da li smo sve pripreme završili. Pa za Dan grada svake godine imamo jednu izložbu, odnosno memorijal Stjepana Petrovića, naše kolege što je ubijeno u Domovinskom ratu, i radimo jednu izložbu. Ove godine to je izložba Stjepana Jozića, akademskog slikara iz Vinkovaca, koji ima jedan interesantan opus, i ta izložba će trajati preko Dana grada do 20. svibnja, tako da će obuhvatiti i dan Međunarodni dan muzeja i ove dane grada kada budu druge priredbe. Ona će biti stalno otvorena u galeriji Oranžeriji i to je jedna izložba s kojom zaključujemo ovaj 9. memorijal Stjepana Petrovića. Ruža je odigrala i sve do današnjih dana imala jednu vrlo značajnu ulogu koja nije samo muzeološka, nego je to jedna uloga gdje je Gradski muzej Vukovar zapravo postao svojevrstan centar kulture, gdje su proizašli, a opet inicijativom i dalekovidnošću ravnateljice, mnoge akcije od adventskih svečanosti do dovođenja filharmonije u Vukovar i tako dalje i tako dalje. Želim reći da je upravo taj opći doprinos bio vrlo značajan. A to je mogla zato što je imala, dakle, jednu stručnu podlogu, ima u sebi jedne velike organizatorske sposobnosti objedinjavanja, okupljanja ljudi oko sebe. I zapravo je Vukovarski muzej, pored velikih muzeja u republičkim centrima, jedan od najznačajnijih danas u Hrvatskoj. U kontekstu svega toga, bilo mi je vrlo drago kada sam nedavno na jednoj emisiji Hrvatskog radija, koja je emitirana iz Vukovara, čuo da se govori o ruži vukovarskoj. Dakle, to je ono što bi ja isto tako prihvatio i pozdravio. Moji roditelji krenuli su iz Hercegovine 47. godine sa mojom sestrom u naručju. Došli su u Slavoniju tragom onih koji su prije njih došli. Otac je dobio radno mjesto trgovca u Borovu selu i tako je započela priča u kojoj se pojavljujem i ja 52. godine. Moja sestra Ana dala mi je ime Ruža po svojoj staroj lutki, koja je tog trenutka bacila da plovi Dunavom, a ja sam ostala njena igračka koja je svoj životni put započela učeći od nje. Moje djetinjstvo je vezano za Borovo, a još više vezano za Dunav. I rekla bih više da je moj cijeli život vezan za Dunav. Prve moje spoznaje su upravo na Dunavu, kada smo kao mali pokušavali savladati tu veliku vodu. Prvo sam naučila plivati, onda veslati u čamcu, a onda sam krenula u školu. Jedan od prijatelja i sa kojim sam odrasla bio je jedan od kasnije poginulih novinara, Zdenko Purgar. I njega se rado sjećam iz jednostavnog razloga što je bio prvi među nama koji je imao priliku otići na more, i tada smo i saznali tu veliku istinu da postoji jedna velika voda koja je plava i koja je slana, a u što mi nismo mogli povjerovati jer naš Dunav ima potpuno druga obilježja.
Kasnije sam sa roditeljima krenula zapravo na te godišnje odmore i moj jedini cilj i želja bili su na more, upoznati more. No oni su me vodili u svoj kraj, kako su to znali nazivati, i tamo sam se zapravo suočila sa jednim drugim svijetom, jednom drugom prirodom koja je meni u djetinjstvu činila se malo surova i opora. Doživljala sam to kao bodljikavu travu, kao tvrdo kamenje, kao jedan izuzetno tvrdi kruh kojeg su vadili ispod nečega što su mi rekli da se zove peka, i ja sam gledajući te ljude čekala kad ćemo krenuti dalje prema moru. Vrlo brzo zapravo taj osjećaj se promijenio i ono što sad mogu govoriti i o jelima, o specijalitetu koje sada nazivam mojim izborom broj jedan, a to je raštika, sve bih dala za komad kruha ispod sača. Taj sir kojega je moj otac toliko volio postaje također jedno od zaobilaznih jela u mom jelovniku. A upravo to korijenje sa kojim su me moji roditelji povezivali sa rodnom Hercegovinom prepoznalo mi je i moje vlastito obilježje. Uštipci, krvi. Preseljenje roditelja u Vukovar nekako je vezano i za početak mog gimnazijskog školovanja. U gimnazijskom vremenu sam i obišla po prvi puta vezano u školski program Gradski muzej i vidjela prvi puta vukovarsku baštinu i muzejske zbirke. To je bio jedan od povoda i razloga zašto sam upisala Filozofski fakultet, odsjek arheologije. Moje spoznaje o vrijednostima arheologije više su se i temeljile na avanturističkim spoznajama o egipatskim piramidama, grčkim spomenicima, nego na samoj konkretnoj arheologiji. Ali izazov je bio dovoljno velik da moje opredjeljenje bude i ostane arheologija, koju sam u Zagrebu završila 77. godine, nakon kojeg vremena sam se vratila u Vukovar. Moj arheološki početak pričekao još nekoliko godina, jer sam na početku svog rada u Gradskom muzeju Vukovar radila na mjestu etnologa. Bila je to prilika da sa izuzetnom etnologinjom Zdenkom Lehner obiđem vukovarske terene i upoznam se sa načinom terenskog rada. Tada sam zapravo srela i upoznala svoje kolege, doktora Vladu Horvata, tadašnjeg ravnatelja Gradskog muzeja, zatim Antuna Dorna, njegovog nasljednika, i sljedeću nasljednicu, gospođu Zdenku Buljan. Učeći od svojih prethodnika, bilo mi je jednostavno stvarati uvjete za svoj rad, osamostalit se i početi aktivnosti na samostalnim projektima. Doktor Aleksandar Durman bio je pozvan da u sastavu i arheologa i stručnjaka Gradskog muzeja Vukovar osmisli daljnje aktivnosti na arheološko-turističkom parku Vučedol. Tada sam upoznala i aktivnosti osnivača Gradskog muzeja, doktora Antuna Bauera. Davne 1946. godine naš Vukovarac, doktor Antun Bauer, poklonio je gradu Vukovaru zbirku starih umjetnina, starog namještaja, rimskog novca i nešto umjetničkih slika. Bio je to početak osnivanja i formiranja Gradskog muzeja Vukovar, koji je sa svojim aktivnim radom započeo 1948. godine u zgradi diližansne pošte. Nekoliko godina kasnije otvoren je i prvi stalni postav.
Tada se već razvijaju i promišljanja o traženju novog prostora za Gradski muzej i 66. godine Gradski muzej Vukovar je dobio veliki prostor dvorca Eltz u koji se preselio i započeo sa otvaranjem stalnih postava u postupnom preuređenju prostora dvorca Eltz. U dvorcu Eltz Gradski muzej je djelovao sve do početka ratnih razaranja. Ravnatelj Gradskog muzeja, dr. Vlado Horvat, napravio je niz pomaka i tijekom sljedećih godina otvorio dva nova muzejska prostora i postava. Bila je to spomen kuća Nobelovca Lavoslava Ružičke, zatim je otvoren i također spomen muzej posvećen događanjima 1920. godine u zgradi Radničkog doma. Etnografska zbirka Gradskog muzeja obuhvaćala je dva područja, Slavonsko i Srijemsko, koji su se upravo u gradu Vukovaru međusobno doticali. Upravo raznolikosti sela su i činili tu veliku raskoš i bogatstvo etnografske zbirke koja se ogledala posebno u narodnim nošnjama. Važna zbirka Vukovarijenzija pokazivala je dugogodišnje štamparstvo, tiskarstvo na vukovarskom području i govorila je o svim onim segmentima tiskanih publikacija i svih vrsta tiskovina kojima su se ta izdanja vezala za prostor Vukovara. Naravno da ovdje govorimo odmah i o arhivskoj građi koja seže od 15. stoljeća pa na ovamo. Prva bombardiranja i napad na Vukovar dogodili su se upravo na sam dvorac Eltz. 25. kolovoza razorna bomba razorila je trećinu dvorca. Bio je to početak razaranja kulturne baštine Vukovara. U sljedeća tri mjeseca razoreni su svi spomenici kulture i 80% stambenih objekata cijelog grada. Dokumentirajući razaranja Vukovara i spomenika kulture sa kolegom Stjepanom Petrovićem stvarala sam arhivski fond koji je bio izuzetno značajan za informacije o onome što se u Vukovaru događalo. Upravo sam i u toj nakani nekoliko puta izlazila iz Vukovara i sa našim braniteljima kroz kukuruze dolazila do Vinkovaca, odlazila u Zagreb dajući izvješća, vraćala se ponovno u Vukovar i tako nekoliko puta govorila i svjedočila istinu Vukovara. Za mene osobno 13. rujan je dan kada sam iznoseći taj dokumentarni materijal izašla sam iz Vukovara nakon dana kada je bio u potpunom okruženju i kada se više nisam mogla vratiti. Ubrzo zatim smo započeli svoje djelovanje u muzeju Mimara u Zagrebu. Na početku 1992. godine, neposredno nakon okupacije grada Vukovara, gospodin Božo Biškupić, tadašnji direktor Republičkog fonda za kulturu, prvom donacijom pokrenuo je inicijativu formiranja zbirke donacija hrvatskih likovnih umjetnika za Vukovar pod nazivom Muzej Vukovara u progonstvu. Bio je to i početak kulturne obnove grada Vukovara sa ciljem da se ljudi dobre volje okupe oko ideje mira i zajedništva. Izložba je u Muzeju Mimara bila godinu i pol dana i sredinom 1994. godine započela svoj put pod Hrvatskoj. Za period progonstva nastavila sam raditi
zapravo sve poslove muzeja, djelujući kao kustos sve do 93. godine, kada sam i postala ravnateljica Gradskog muzeja Vukovar u Porugonsu, koji u to vrijeme djeluje u Muzeju Mimara, sve do 1997. godine. Formirali smo aktivnosti pod nazivom Baština i obnova. Predstavili smo najznačajnije nalaze sa arheološkog lokaliteta Lijeva bara, koji su govorili o prvim stanovnicima grada Vukovara, a koji se čuvaju u Arheološkom muzeju u Zagrebu. Zatim smo također predstavili novo napravljene narodne nošnje, s obzirom da su sve zbirke tradicijske kulture u Vukovaru bile uništene. Radionica i posudionica nošnji iz Zagreba i Društvo hrvatskih intelektualki potaknule su jednu izuzetno značajnu akciju, a to je angažiranje prognanica iz Babske i drugih mjesta oko Vukovara, kako bi na uzorima, fotografijama i dokumentarnoj građi izrađivale potpuno iste nošnje kao što su to radile i njihove bake i njihove mame. U aktivnostima prezentiranja vrijednosti kulturne baštine Vukovara, izložba Franjevački samostan i crkva Svetih Filipa i Jakova, gdje su izloženi 10 oltarnih slika, imala je posebno značenje. Slike su spašene tijekom okupacije Vukovara i tada su predstavljale jedino sačuvano i spašeno blago Vukovara. A vukovarski Franjevci bili su i ostali snažna potpora Gradskom muzeju u zajedničkim aktivnostima na kulturnoj obnovi grada Vukovara. Puno se toga događalo u Zagrebu, u Muzeju Mimara. Dakle, muzej i te inicijative koje je imala i programe koje je organizirala tada ravnateljica Marić su pridonijele tom jednom zajedništvu Vukovaraca. Ljudi su se najviše okupljali i međusobno snažili u tim teškim vremenima progonstva upravo u muzeju uz programe koje je inicirala ravnateljica zajedno sa svojim suradnicima. Gradski muzej Vukovar u Progonsu djelovao je 7 godina u Muzeju Mimara. Za to vrijeme Ministarstvo kulture i posebno gospođa Branka Šulc kao ravnateljica Muzejskog dokumentacijskog centra započeli su i provodili niz aktivnosti na upoznavanju svjetske kulturne javnosti o razaranju kulturne baštine Vukovara i cijele Hrvatske. U jednome turbulentnom razdoblju u okviru kojeg je kolegica Ruža Marić nada sve kreativno i rekla bih zauzeto sudjelovala i u onoj velikoj temi o kojoj je bilo podosta riječi, a to je povrat kulturnih dobara i iz Vukovara, a jednako tako i svih kulturnih dobara koje se odnose na Slavoniju, Baranju i Srijem. 97. godina je početak novog života Gradskog muzeja Vukovar, muzeja u povratku, i nakon godinu dana obnoviteljskih radova, točno 27. svibnja 1998. godine, Gradski muzej Vukovar velikom priredbom otvorio je svoja vrata za buduća kulturna događanja. Simboličnim puštanjem iz kaveza bijele golubice simbolizirali smo i početak obnove i novog života i Vukovara i samoga muzeja, a već te 98. godine nakon otvaranja muzeja organizirali smo vukovarske adventske svečanosti kako bi za Vukovarce, povratnike čije obitelji su još uvijek živjeli u progonstvu, stvorili osjećaj i iluziju doma. Bile su to aktivnosti kada smo razvili u
suradnji sa likovnim umjetnicima aktivnosti pod nazivom Nebo nad Vukovarom. Razvili smo Vukovarski festival komorne glazbe kojega je osmislila pijanistica Vlasta Đura. Organizirali smo i manifestaciju Memorijal Stjepana Petrovića u spomen na našega kolegu nestalog u vrijeme okupacije, a kasnije pronađenog na Ovčari. Na prvim priredbama i događanjima znalo je biti više sudionika nego samih Vukovaraca povratnika. Otvaranjem Gradskog muzeja u razorenom dvorcu Elc došli smo u priliku mi biti domaćini mnogim umjetnicima i muzejima, galerijama kojima smo cijelo vrijeme života u progonstvu mi bili gosti. Na toj ideji je izrasla i aktivnost pod nazivom Vukovarski salon koji je osmislio i vodio akademski slikar Dubravko Adamović. Izložba Vučedolski Orion, najstariji europski kalendar i Vučedolska golubica ili jarebica, odnosno Zašto svi bogovi metalurgije šepaju, u autorskoj ideji doktora Aleksandra Durmana i realizaciji likovnom postavu Željka Kovačića sa prezentiranjem najznačajnijih nalaza i rekonstrukcije života samih Vučedolaca. Jedan od najinteresantnijih i po svom značenju jako važnih je pronalazak Vučedolske čizmice 2007. godine, koja od svog samog otkrića postaje novi simbol grada Vukovara. Dosta je zanimljivo da eto, taj Vučedol je sasvim sigurno na Alpari i velikim civilizacijama kad su počinjale, a počinju istovremeno, dakle stari Egipat, doba piramida, Mezopotamija i prve početci ozbiljne države u Kini. Ono što radim zapravo s kolegicom Ružom Marić ovih 30 godina je upravo taj Vučedol. Već smo radili mnoge izložbe i publikacije istovremeno, zajednički se trudeći da iz ovog lokaliteta iščupamo ono što bismo željeli pokazati svijetu. Ovdje je pukao lokalitet, potonuo je. Proces povratka umjetnina trajao je punih 10 godina. 13. prosinca 2001. godine gospođa Branka Šulc, pomoćnica ministra kulture Republike Hrvatske, potpisala je protokol o povratku umjetnina i vukovarskog blaga u Vukovar. U dvorcu Elc Gradski muzej je djelovao punih 12 godina. Tada su se stekli uvjeti za početak obnove cjelokupnog kompleksa dvorca Elc, koji u jednom razvojnom projektu kontinentalnog turizma zauzima također značajno mjesto. Početkom fizičke obnove dvorca Elc, Gradski muzej se izmjestio u zgradu Ružičkina kuća. U pripremama za stalni postav paralelno se odvijaju procesi i dokumentacije, ali i restauracije svih muzejskih zbirki, u što je svakako uključeno niz stručnjaka Hrvatskog restauratorskog zavoda koji rade izuzetno složene zahvate restauracije kako bi prilikom postavljanja u budućem stalnom postavu vrijednost kulturnih zbirki došla do izražaja. Kompleks dvorca Elc i arheološko-turistički park sa svim sadržajima od Muzeja Vučedolske kulture bit će izuzetno i značajno prezentiranje kulturne baštine Vukovara i davat će cjelovitu sliku uz već postojeće i formirane muzeje koji se odnose na Domovinski rat, Ratnu bolnicu Vukovara, Spomen sobu Ovčara, Trpinsku cestu, Vodotoranj, Spomen groblje i sve puteve koje su prošli naši branitelji i naši prognanici.
1991. godine okupacijom grada. Za moje roditelje, mene, kao i za sve druge Vukovarce, nastaje najdramatičniji period naših života i prisilno iseljenje, egzodus u različite hrvatske prostore. Nažalost, otac na tom svom dugom putu taj povratak nije doživio, umro je u Zagrebu. Stjecajem životnih okolnosti, sestra je ostala živjeti u Zagrebu sa svojom djecom i unucima i majka je ostala živjeti s njom. Godine koje su slijedile donijele su različite probleme i bolest i majka je umrla u Zagrebu, tako da su moj i otac i majka sahranjeni na groblju Miroševcu u Zagrebu. Živeći u Slavoniji na Dunavu, cijeli život sam slušala svoje roditelje koji su govorili o svom povratku u Hercegovinu. Prolazeći istim stazama u kojima su oni provodili jedan dio svog života, potpuno ih razumijem. Između kamenjara, iznenada susrećem ravnicu, vodu, planinska jezera i u šarolikosti boja doživljavam zapravo jednu raskoš koju očito možemo vidjeti samo ponekad. Sigurno da su korijeni te raskoši temeljiti s obzirom da se nakon određenog vremena tijekom godine javljaju ponovno jer u međuvremenu nestaju. Vjerujem da to ostaje i u tragovima ljudi i njihovog načina života, jer ono što me je i najviše fasciniralo ovdje, razgovarajući sa ljudima i susrećući svoje rođake, je upravo to da su me nazivali mala od Ante Mina i Ive Čistovića. Upravo me spominjući po tim korijenima i snazi te brige jednih o drugima, bez obzira što su se raseljavali po svijetu i naoko gubili tragove i međusobne kontakte. Drago mi je što sam osjetila da, bez obzira na moj život u dalekom prostoru, nakon 60 i više godina kako je moj otac i njegova porodica otišli odavde, još uvijek postoje jasni tragovi, jasni korijeni pripadanja ovom prostoru i za nas i ove druge generacije koje gotovo da ovdje nisu niti bile. Mogla bih napomenuti da za nas koji smo odrasli na Dunavu i za sve druge Vukovarce, upravo to djetinjstvo koje nam je upilo te mirise tera i čamaca je ono što nas veže i koje nas je i dok smo bili u progonstvu vraćalo nazad. Kako su se prepoznavali Vukovarci povratnici, bilo je upravo to da su kao i ja sama stajali na obali Dunava i gledali u tu beskrajnu vodu. Dunav je doslovno bio naša odrednica i Dunav je ono najsjajnije, najjače, najupečatljivije što nas veže za ovaj prostor.